Sa nama u studiju je naš sportski novinar, predstavnik naše sportske redakcije, gospodin Miodrag Igrutinović. Hvala kolega što ste došli ovako rano. Nema na čemu, uvek koleginice. Lepo vas je vidjeti obe. Hvala. Pa šta se dešava na sportskom planu? Pa na sportskom planu svakako Novak je centralna tema. Eto, sinoć je pobedio onako dosta autoritativno. Započeo je odbranu US Opena, 3-0 je pobedio Moldavca Andreja Rublova. I delovalo je to ubedljivo, igrao je dobro Nole, međutim ono što može da brine gledalci jeste što je Novak bio u konstantnoj komunikaciji sa svojim timom, žalio se na povredu, tražio je izvesne tablete protiv bolova, tako da uveravao je nakon meča da nema razloga za paniku i za brigu, međutim njegov govor tela je govorio suprotno, dosta se mučio, nije mu sve išlo onako kako treba, jeste to bilo dosta ubedljivo po setovima, međutim vidjet ćemo kako će to sve izgledati u nastavku turnira. Imaće dan pauze, moći će da regeneriše svoje telo, budući da su to veoma veliki napori. Novak ima 38 godina, to ljudi zaboravljaju. Možda neki nisu očekivali uopšte da ga vide na US Openu posle osvajanja zlata na olimpijskim igrama, međutim, on nas je toliko puta navikao da želi da obara sopstvene rekorde, želi da pomera granice. Jedna od stavki koja mu je ostala jeste da US Open niko nije odbranio od 2008. godine, tako da sigurno da ima i želju da obori taj rekord. Ono što je zanimljivo, ovo je prvi susret Novaka Đokovića sa ovim protivnikom, ali negde je i napravio veliku pauzu za njega, ako uzmemo u obzir da nije igrao ništa od olimpijskih igara. Jeste, njih dvojica su zajedno na turu čak 16 godina, što je vrlo zanimljivo i nikada se ranije nisu susretali, eto, voljom žreba na različitim turnirima u ovih 16 godina, tako da sada su odigrali prvi međusobni susret. Novak je na konferenciji za medije to i rekao da prosto mu je neverovatno kako nisu igrali nikada pre. Što se tiče duže pauze koja si me malo prepitala, jeste da Novak je propustio Montreal i Cincinnati nakon olimpijskih igara. Hteo je da se oporavi, hteo je da se regeneriše, videli smo da je bio u Crnoj Gori, bio je na dočeku. To su neke stvari koje on sa 37 godina želi sebi da priušti. Tako da mislim da to samo govori da je spreman da se nadmeće na najvišem nivou, da je željan da osvoji US Open, tako da sve je negde podredio dobrom rezultatu u Americi i mislim da to samo govori o njemu. Dobro, za Novaka Đokovića nije čudno da je uvek motivisan. Malo pre smo komentarisali taj srpski inat i to je nešto što verovatno vuče i njega, ali on sad već ima taj luksus da bira šta će da igra, šta neće da igra. Pa dobro, on je kroz svoju karijeru izgradio taj neki imidž da može sebi da dopusti da propušta turnire i da igra ono što se njemu igra. Sigurno da su Grand Slamovi turniri koje on najviše želi da igra, jer to je isticao unazad 3-4 godine kako stariji, kako se kreće njegova karijera, međutim on je kao vino, što bi se žargonski reklo, što je stariji to je bolji i funkcionalniji. Eto, osvojio olimpijske igre u 37. godini, što ne sećam se da je neko nekada uradio. Srpski inat je kod Novaka sve prisutan, nebrojano mečeva je bio na ivici ponora pa se vraćao, tako da što ga više otpisuju, to je on bolji. Tako da mislim da će tako biti i na US Openu. Neprijateljski je nastrojena publika prema njemu sada već tradicionalno na bilo kom turniru na kome igra. Tako da to je nešto što ne verujem da će se u skorije vreme promeniti, niti da će se ikada promeniti. To je on priznavao na konferencijama za medije gde je rekao da dolazi iz neke zapadne zemlje da bi davno bio vinut u nebesa. Dolazi iz Srbije, on to ističe, ponosi se time, mislim da je najbolji mogući reprezent naše zemlje u svetu, tako da dok god on igra, tako će biti. Evo, sad čitam portale, kaže Novak protutnjao do drugog kola US Opena, sad ga čeka Đere. Izvolite. Jeste, Đere je u jednom dramatičnom meču pobedio Jana Lenarda Štrufa, koji je inače 35. igrač sveta. Nije se očekivalo da će, pobedio je 3-2, dakle posle 5 setova, nije se očekivalo od Đerea da će savladati Štrufa, budući da je Đere u jednom strahovitom padu forme, hitno su mu bili potrebni bodovi pre ovog meča, a Štruf je bio apsolutni favorit, jednostavno Đere je napravio iznenađenje, budući da 35. igrač sveta je zaista ozbiljan ranking i nije ni malo lako naći se tu. Tako da imat ćemo srpski derbi u tom drugom kolu. Sigurno da će biti zanimljivo kogod da prođe, tako da Novak je naravno apsolutni favorit u tom meču, ali svakako da je jako lepo videti dvojicu Srba u drugom kolu US Opena. Nadamo se da će ih biti još, budući da u drugom kolu mogu da se sretnu i Kecmanović i Lajović, naravno ako jedan i drugi budu uspešni, tako da sigurno da će to biti veoma zanimljivo. Novak Đoković svakako jeste omiljena tema kod nas i omiljena ličnost, sportska ličnost o kojoj govorimo, ali ne smijemo da zaboravimo i neke druge sportove, sva što se dešava na našoj sportskoj sceni. Šta je aktualno ovdje? Samo kratko. Vrlo kratko, vesti ne smiju da kasne. Crvena zvezda sutra igra svoj meč play-offa, kvalifikacija za Ligu šampiona protiv Bode Glimta ovde u Beogradu. Crveno-beli su izgubili 2-1 u Crveno-beli. Crveno-beli. Crveno-beli Zvezda. Izgubili su, tako je, od Bode Glimta u Norveškoj. Ono što možemo očekivati od njih jeste da će sigurno biti drugačiji duel nego u Norveškoj. Bez obzira na to što je Bode zaista sjajna ekipa, svi se nadamo da će negde uz pun stadion Zvezda moći da dođe do Lige šampiona drugi put za redom, četvrti put u poslednjih 5 godina. S druge strane, Partizan u ne tako dobrom raspoloženju dočekuje revanš meč u Belgiji. Partizan nikada ranije nije pobedio belgijski tim, dakle u poslednjih 9 duela nisu pobedili Belgijance, tako da Gent je odigrao veoma loše u Beogradu i Partizan pored toga nije uspeo da izvuče ni nerešeno, dakle bilo je 0-1 za belgijski tim, tako da teško da će Gent ponoviti tako loš meč u Beogradu. Partizan je u velikim problemima, tako da nisam baš mnogo optimističan što se tiče njih, ali uz neku kosmičku sreću nadamo se da će Partizan se dokopati barem tog trećeg evropskog takmičenja, odnosno Lige konferencija. U svakom slučaju navijemo za naše predstavnike. Bez obzira na sve. Hvala puno, Miodraže, što si bio naš gost u studiju ovog jutra.